Sportska hala Polino Sport Arena svečano je sinoć otvorena u Sutorini. Nakon što je pijavica koja je prošle godine pogodila naš grad uništila objekat u Meljinama, porodice Šukarica i Božović izgradile su novi sportski objekat. Otvaranjem ovog objekta djeca, ali i stariji, imaće priliku da tokom zime rade na razvijanju sportskog duha, fair playa individualnih i kolektivnih sposobnosti, što će imati dugoročan efekat na razvitak i boljitak društvene zajednice koje pripadamo, kazao je na otvaranju predsjednik opštine Stevan Katić. Povod kojim smo se večeras okupili spada među one možda i najradosnije i najpotpunije, imajući u vidu sportski duh omladine Herceg Novog, ali i želju, strast i radne navike svih onih koji čine Polino Sport. Zadovoljstvo je večeras biti ovdje kao predsjednik opštine Herceg Novi i kao neko ko mora imati u vidu prošlost, sagledati sadašnjost i planirati budućnost. Opština Herceg Novi podržala je izgradnju ovog objekta u kojoj se nalazimo sa svim potrebnim kapacitetima. Uvjeren sam da svi vrlo dobro znate da ulažemo napore kako bi se u našem gradu izgradio što veći broj sportskih terena, a najbolji primjer za to je izgradnja sportskog igrališta na Toploj i dječijeg igrališta na Gomili koje smo nedavno završili. Usvojili smo i strategiju razvoja sporta za period od 2021. godine, uvažavajući potrebe omladine Herceg Novog, a sa ciljem poboljšanja uslova života i bavljenja sportom u našem gradu. Jedan dodatni stepenik ka realizaciji tih aktivnosti predstavlja i poduhvat sportskih entiteta kakav je Polino Sport. Novi objekat služit će na ponos kako Polino Sportu, tako i opštini Herceg Novi i svim njenim građanima. Za izgradnju ovog objekta, za sve uspjehe koji će uslijediti, za talente koji će ovdje izrasti, čestitam vam od srca i na trudu i hvala vam na trudu i upornosti koju ste imali kako bi ovaj objekat od danas zablistao u punom kapacitetu ovdje u Sutorini. Jedan od vlasnika, Igor Božović, istakao je da su nakon što je pijavica uništila njihov objekat, uspjeli da izgrade novi koji će krasiti dječje osmjesi i graja. Ne bijaš je tako davno, smo svi gledali kako nam tornado sve odnosi, a danas, kao i tad, zajedno dijelimo radosti ove lijepe večere, jer smo uspjeli da izgradimo naš novi sportski dom, koji će krasiti osmijeh djece i graja dječaka. Potrudili smo se da gradu donesemo nešto novo, neku novu vrijednost, kako za njegove sugrađane, tako i njihove goste. Neka Sveti Luka svima donese radost, sreću i blagostanje, jer ste sa nama uvijek i u dobru i u zlu. Veliko vam hvala, naši dragi prijatelji. Na svečanosti su uručene i zahvalnice ustanovama i preduzećima koji su pomogli izgradnju objekta.